Evo, dobro jutro, lijepi pozdrav gledateljima Večernjeg lista na ovaj hladan, ali vedar zimski dan. Danas smo odlučili nakon posjeta standardnog u petak tržnice Dolac, obići malo ulicu koja se na nju nastavlja, jedna od najzanimljivijih u Zagrebu, radi se dakako o Opatovini. U njoj doslovce nema čega nema, počevši evo od klipa Edrice Kerempuha do kafića, restorana, štandova za prodaj, koje prodaju odjeću i sve ostale drangulije, kafića, čak i lokal sa kućnim brojem 49 i 3 četvrt. Pa evo, malo se možemo prošetati ulicom koja inače u normalnim vremenima obiluje kupcima, šetačima, turistima. Sad je trenutno se čini kao da je prazna, ali neka vremena se zna biti toliko puno ljudi da je njom jednostavno teško i uopće prolaziti. Možeš se do nje doći jednostavno, pokušiš se od ulica drevnim zdubama po Skalinskoj ili iz smjera Kapuna. A ovdje je zaista bogata ponuda svega i svačega, od antikvarijata do trgovina, torbi, kapa, remena, odjeće, to su ugostiteljski smještaji, kafići, restorani. Ljubitelji fantastike Tolkiena i njegovih djela i ljubitelji znanstvene fantastike također često također dolaze u Opatovinu, zato što se na kraju ove ulice nalazi Tolkien's House, legendarno mjesto za toplu čokoladu, za kraft pivu, za ugodan razgovor u ambientalnoj Tolkien's atmosferi. A tu se nalazi također i veliki Tolk, još jedan lokal sa brojem, kućnim brojem, kako smo rekli na početku, 49 i 3 četvrt. Evo. Promet je danas, kao što vidimo, malo slabiji nego inače. Ljudi je malo manje nego inače. Hladno je, još je rano. Ali svak sigurno je, ko hoće otići na jutarnju zimsku šetnju ovom ulicom, ne može promašiti. I štandovi su malo zatvoreni. Isto tako, manje ih su otvoreni nego što su bili u prethodnim godinama. Ne, evo, još uvijek ima nekakvog života, još uvijek se prodaje, još uvijek se radi, još uvijek se živi. Evo, približavajući se Tolkien's House-u i velikom Tolku, može se vidjeti čak i obris crkve, koja se nalazi također tu u blizini. Radi se o crkvi Svetog Franje Asiškog iz 13. stoljeća, u koju naravno turisti vrlo rado zalaze na molitvu i odmak, od vreve grada, od gužvi i na kratak predah. Kako se približavamo i samoj crkvi, dolazimo i do parka Opatovina, također jednim od najljepših zelenih dragulja u Zagrebu, koji je smješten kao nedaleko tržnice Dolac, ali i legendarni stupa biskupa Duha. A ovdje se nalazi također i Prišljenova kula, nekadašnja sjeverozapadna obrambena kula Kaptola, koja je podignuta u 16. stoljeću. Evo, sad ćemo malo još hodamo, malo šetamo, pa ćemo uskoro doći i do same kule i do parka Opatovina, gdje se ljudi često vole odmoriti, vole se sjesti, vole se malo poigrati na igralištima, uživati u lijepom vremenu.
i odmarati. Ali dok dolazimo do nje, evo da malo ispričamo. Znači, Prišanova kula je, znači, kako smo već rekli, ne sagrađena u 16. stoljeću, ali dodatno pregrađena u 17. i 18. A oko 1720. godine pretvorena je u gospodarski vrt u vrh u Tokurije na Kaptolu 15, pa je zato i zaštićena kao nepokretno kulturno dobro grada Zagreba. To je kula koja danas stoji slobodno i od nje se mogu vidjeti ostaci Kaptolskog zida, a nalazi se na sjeverozapadnom uglu parka Opatovina. Niska je s prizemljem i prvim katom i potkrovljem. Graditelj je nepoznat, ali se smatra da je bio jako inspiriran renesansnom s obzirom na arhitekturu same zgrade. Ne? Ona je bila sastavni dio kurije, znači kako smo rekli, na adresi Kaptol 15. I kako je bila dosta udaljena od te kurije, mnogi stanovnici su o njoj bili, nisu se baš pretjerano brinuli. A najvažniji stanovnik na toj adresi je bio kanonik Baltazar Adam Krčelić, ispričavamo se, koji je umro 1778. godine. Nakon drugog svjetskog rata, vrtovi u zapadni zid su, znači, pretvoreni u javni prostor i uređeni kao park. Ono što mi znamo danas je da se na prostoru ispred kule redovno odvijaju kazališne predstave glumačke družine Histrioni. I to su među najposjećenijim kazališnim predstavama općenito u Zagrebu preko ljeta. Tako da je to vrlo popularno odredište. Evo, sad dolazimo i do kule, možemo je vidjeti ovako iz daleka, u cijelom tom obujmu. Znači, radi se o gradi koja je kulturno dobro i koja je jedna od znamenitosti gornjega grada. Hvala vam što ste se s nama malo prošetali po Opatovinu, po Opatovini i po lijepom parku Opatovina. I želim vam ugodan dan i nastavite pratiti naše zagrebačke priče svako jutro šetnjom Zagrebom u kojem obilazimo zanimljive lokacije grada i pričamo njihove priče. Evo, lijepi pozdrav i do sljedećeg javljanja.